Simple Minds su nastali na temeljima punk benda Johnny and the Self-Abusers. 70-ih su mijenjali stilove, šetali su između popa, art rocka, new wave-a i onodobnog dance-a. U njihovoj se glazbi još uvijek osjete tragovi nekadašnjeg usmjerenja. U 80-ima su se odlučili za gitaristički pop rock s kojim su i postigli svjetsku popularnost i od kojega se više nisu značajnije odmicali. Zapravo ih je teško svrstati u jednu žanrovsku ladicu i to je dobro. Raznovrsnost je uvijek prednost. Graffiti Soul njihov je prvi album nakon šestogodišnje diskografske stanke i po mnogima kreativni vrhunac benda u zadnjih 10 godina. Nakon punih 14 godina ušli su i na top 10 britanske liste najprodavanijih albuma. Još je važno spomenuti da su se ovdje ponovno okrenuli roku i dokazali da se na tom terenu mogu nositi i s najvećima. Možda će vam zvučati nategnuto, ali većina najzanimljivijih britanskih bendova zapravo dolaze iz Škotske. Primal Scream, Franz Ferdinand, Mogwai, Bell & Sebastian, The Jesus & Mary Chain. Ima nešto u toj brdovitoj zemlji, nešto zbog čega glazba tamošnjih bendova uvijek zvuči nekako drugačije, nekako stvarno. Na Stefanovskog uopće nije potrebno trošiti riječi. Svi znaju da se radi o najvećem gitarskom virtuozu ovih prostora, a vrlo vjerojatno i šire, puno šire. Treba iskoristiti svaku prigodu da se uživo doživi zvuk njegove gitare, jer on iz nje svaki puta uspije izvući nešto novo, a uvijek jednako čarobno. Koncert Simple Mindsa mogao bi biti prvi u nizu velikih svjetskih gostovanja u Spaladium Areni. Šteta je da takva dvorana zjapi prazna kad ima sve potrebno da bi ugostila i najzahtjevnije izvođače i publiku. Osim toga, ne moraju svi najbolji koncerti biti u Zagrebu.